Last chance and selling. So, 21 million. Rekordna prodaja. Slika Joana Miroa Etoile Blue, odnosno Plava zvijezda, dostigla je aukcijski rekord za španskog slikara. Uz premije i poreze, slika je prodata za više od 29 miliona eura, anonimnom kupcu. Slika iz 1927. godine smatra se najznačajnijim dijelom Miroa koje se ikad našlo na tržištu. To je najviša cijena postignuta u Londonu ove godine i interesantno, cijena se utrostručila od njene zadnje aukcije 2007. godine. Aukcijska kuća Christie's će prodavati dijela Renoira, Picassa i Gauguina, za čiju se ukupnu vrijednost očekuje da će dostići 173 miliona eura. Kupaca ima iz cijelog svijeta. Za razliku od prijašnjih godina, kada su samo Evropljani i Amerikanci kupovali umjetnine, danas je tržište zaista globalno. I dok eurozonu trese kriza, ekonomski rast Kine usporava, tržište umjetnine doživljava procvat. To dokazuje i prošlomjesečna prodaja popularne verzije Vriska Edvarda Munka, koji je u Njujorku dosegla cijenu od 94 miliona eura. Novi kupci na tržištu uz Kineze sada su ruski tajkuni i milioneri sa Bliskog istoka. Oni žele usmjeriti njihovo bogatstvo u nešto rijetko, nešto što drži cijenu, poput umjetnina. Sličan trend vidimo u vinarskoj industriji i kupovini zlata. Rješenje krize u eurozoni i dalje se ne nazire. Zabrinutost kako će to utjecati na globalnu ekonomiju raste, a mnogi predviđaju da će sve više aukcijskih čekića zakucavati nove rekorde u cijeni umjetnina. Leila Mazlić, Al Jazeera.